Splitsko-dalmatinska županija ponosna. Još 16 obitelji dobilo sredstva za izgradnju doma. Gost dana, načelnik općine Dugopolje Perica Bosančić. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban uručio je u Splitu ugovore za 16 novih korisnika programa Tu je tvoj dom. Mladim obiteljima iz Zagore i Sotoka dodjeljuju se poticaji za izgradnju i adaptaciju kuća. Danas je bila nova podjela iz projekta Tu je moj dom, u kojem je podijeljeno 16 ugovora mladim obiteljima u Dalmatinskoj Zagori. Danas je bila nova podjela iz projekta Tu je tvoj dom. Podijelili smo danas 16 krajnjih korisnika financijska sredstva, odnosno ugovore, i time došlo do brojke ukupne od 241 na mlada obitelj koja je našla svoj dom ili će naći svoj dom u Dalmatinskoj Zagori u sklopu demografskih mjera projekta Tu je tvoj dom. Od taj 241 mlada obitelj iz proračuna je do sada utrošeno 23 miliona i 520 tisuća kuna. Samo današnjom tranšom 1 600 tisuća kuna. Idemo dalje s ovim projektom. Pokazao se jako kvalitetan, jako dobar. Prepoznatljiv i sada je van okvira Splitsko-dalmatinske županije. I mi već u peti mjesec računamo potpisati novih 41 ugovor. A onda tijekom ove godine raspisati novi javni poziv za nove korisnike. I ono što je jako bitno, svi ti korisnici, svih njih 241, uključujući ove današnje, nisu isključeni od prijave na sve druge javne pozive sa strane županije, pa ni nacionalne razine ili europskih fondova. Svi oni mogu javiti se na javne pozive vezano za poljoprivredu, stočarstvo, gospodarstvo, obrtništvo, projekt Budi tu, solarni nečelije na krovovima kuća i sl. Dakle, ovaj projekt je specifičan po tome što ne isključuje ni jedan drugi javni poziv s bilo čije strane, ili županije, ili nacionalne razine, ili europskih fondova. Jer na taj način mladim ljudima osiguravamo mogućnost da dograđuju i sebi osiguravaju kroz samozapošljavanje i radna mjesta na područjima na kojima jesu ili uštedu električne energije kroz solare. Nadam se da će i u novom javnom pozivu biti interes onakav kakav je bio i u ovom javnom pozivu i da će uistinu biti jako puno mladih ljudi koji će se javiti, a mi ćemo osiguravati financijska sredstva i ugovore, jer demografija svima nama mora biti na svim razinama nulti projekt. Lijepo je vidjeti i luke i prometnice i objekte, ali ako ne bude čovjeka na tim prostorima, nismo ništa napravili. Prema tome, i dalje će nam projekt Tu je tvoj dom i paralelno s tim projekti demografski, poput projekta Budi tu, biti primarni i biti glavni cilj razvoja Splitsko-dalmatinske županije. Župan se osvrnuo i na povećanje električne energije, kazavši da se priprema novi paket mjera za Dalmaciju. Uistinu je, mislim da koncem ožujka mjeseca isteču mjere, ali imam informaciju da se pripremaju novi paket mjera. Mi smo imali sreće što ove godine i zima je bila relativno blaga i mislim da mnogi ljudi neće osjetiti, zahvaljujući klimatološkim uvjetima, taj problem, ali kada budu pripremljene mjere, a imam informaciju da se i pripremaju i nastavak tih mjera, onda ćemo vas na vrijeme izvijestiti, ja sa svoje strane, ali i resorni ministri sa strane nacionalne razine. Održana je konferencija za medije udruge Domine pod nazivom Cijena nasilja nad ženama. Tijekom i nakon pandemije nasilje je u porastu. Cilj konferencije je približiti britanski model zagovaranja rodno-odgovornog proračuna. Slijedi više informacija. Konferencija je održana uz potporu britanskog veleposlanstva u Hrvatskoj. Cilj je približiti britanski model zagovaranja rodno-odgovornog proračuna, te prenijeti znanje o tome kako nam takav oblik financija može pomoći u suzbijanju i prevenciji nasilja nad ženama i obiteljskog nasilja.
koliko je zapravo postotak nasilja naglo porastao, te više informacija kazat će nam sociologinja Petra Sinovčić. Mi zapravo želimo približiti svima koncept rodno osjetljivog, rodno odgovornog proračuna i rodno odgovornog budžetiranja, s obzirom da je to nešto što je u Hrvatskoj tek u začecima. Mi se ne bavimo detaljno time i ovdje imamo jedan primjer dobre prakse od britanske organizacije koja za njih 30 godina radi na analiziranju proračuna sa izrodne perspektive. Mi smo uzeli svoj fokus na nasilje na ženama s obzirom da su domine organizacija koja ima savjetovalište i bave se temom nasilja na ženama i nama je taj element proračunskih izdvajanja za servise za pomoć i podršku ženama koje proživljavaju nasilje jako zanimljiv, s obzirom da mi nemamo precizne podatke toga koliko nam je servisa potrebno, a imamo podatke na razini udruga, razini nevladinih organizacija i mi same znamo da su ulaganja nedovoljna. Nama se iz 2019. na 2020. Broj sati pružene podrške drastično povećao i broj žena koje su nam se obratile se jako povećao i to se nije smanjilo kroz ove naredne dvije godine. Ti brojevi ostaju jako visoki i dolazi do jako brutalnih slučajeva nasilja. Jedan od oblika nasilja svakodnevnice u komunikaciji, kako kod ljudi, tako i kod djece. Osim fizičkih nasilja nad ženama, postoje mnogobrojne vrste nasilja koje nisu vidljive na fizičkoj bazi. Pa današnja konferencija je rezultat sad već par godina našega rada na promoviranju rodno osviještenog ili odgovornog proračuna i ja bih rekla višegodišnjeg rada sa ženama žrtvama muškog nasilja, odnosno nasilja za koje kažemo da je rodno uvjetovano i pokušaja da unaprijedimo standarde praćenja i da kroz politike na lokalnoj i do nacionalne razine osiguramo adekvatna i dovoljna sredstva za provedbu programa prevencije i zaštite žrtava. Govorimo o naučenim i preuzetim obrascima ponašanja. Ako ne njegujemo drugačije obrasce ponašanja, znači ako vi od malih dana se učite da se problem ili sukob rješava nasilnim putem, ako vidite oko sebe vikanje, ako ne primjećujete različite oblike seksualnog uznemiravanja, onda se naravno ne možete tome ni suprotstaviti. Najvažnija stavka je prepoznati nasilje u kakvom god obliku se ono vrši, te potražiti pomoć kod adekvatnih osoba. Šutnja o nasilju dovodi do ozbiljnih i opasnih posljedica. Općina Dugopolje jedna je od rijetkih općina Dalmatinske Zagore s pozitivnim demografskim trendovima. Brojne su prednosti u Dugopolju za život mladih obitelji, a ova godina svakako će biti aktivna godina ako je promatrati planirane projekte. Gost dana načelnik Perica Bosančić. Načelniče, evo naravno Dugopolje današnja tema u našim vijestima, novosti u općini Dugopolje. Radna godina je ovo za vašu općinu, pa koji biste projekte stavili u prvi plan? Pa pošto je evo, na neki način da se osvrne na najaktualnije stvari, nedavno smo završili radove na dva jako korisna i potrebna kolektora u općini Dugopolje. Radi se o projektu vrijednog gotovo 6 milijuna kuna, financiran od strane Hrvatskih voda i Eko agencije. Ti kolektori će omogućiti jedan dodatan zamah na rješavanju gorućeg problema spajanja na fekalne kolektore mještana općine Dugopolje, naravno sve u cilju zaštite izvora rijeke Jadro. To je svojevrstan i uvod u puno veći projekt, gotovo 30 milijuna kuna vrijedan projekt izrade i dodatnih kolektora praktički u svakoj većoj ulici na području općine Dugopolje. Ti bi radovi trebali krenuti sa ožujkom i evo čeka nas kroz ovu godinu, a i sljedeće dvije godine jako puno posla na tom planu. Ono što bi još volio istaknuti i najaviti, jedan projekt kojim se ja dosta veselim, to je dugo najavljivana zelena tržnica. Nabava je dovršena. Nadamo se da će to sve također ići glatko i da ćemo kroz peti mjesec, krajem petog mjeseca, također otvoriti taj jedan potpuno novi objekt u općini Dugopolje, nešto što Dugopolje do sada nije imalo, a što prema nekakvim našim idejama će generirati jednu dodatnu dinamiku, jedan šušur
u našem mjestu, pogotovo znajući da gotovo 2000 ljudi dolazi raditi u Dugopolje. Ja se nadam da će oni, kažem, vrlo skoro imati mjesto gdje će moći kupiti taj domaći proizvod, što je mogao biti također jedan veliki motiv da se mještani općine Dugopolje ponovo vrate poljoprivredi. Veselim se potencijalnom otvaranju novih OPG-ova i evo proizvodnji i brendiranju nekakvog dugopoljskog autohtonog proizvoda. Svakako zelena energija, budućnost općine Dugopolje, novosti po tom pitanju, što evo još možemo naravno i očekivati? A to je tema koja je aktualna praktički u cijeloj Hrvatskoj. Općina Dugopolje će sad na ovom rebalansu koji nam slijedi zbog odvajanja dječjeg vrtića, moramo ići u rebalans. Na tom rebalansu ću predložiti nekih 60.000 eura za ovu godinu, koji će biti sredstva za podjelu našim kućanstvima koja su realizirala ili su u realizaciji svojih malih kućnih solarnih elektrana za vlastite potrebe. To je fantastičan jedan projekt. Mislim da bi svako kućanstvo koje je u mogućnosti trebalo ići u tome smjeru, pogotovo zato evo, što i županija daje bespovratna sredstva, sada će i općina davati bespovratna sredstva. Mislim da se za jako malu investiciju može dobiti ogroman benefit u tom smislu. Dječji vrtić, evo malo prije ste spomenuli, jesu li sva djeca upisana budućnost toga? Praktički sva jesu, imamo dvoje ili troje djece koja su ostala neupisana. To svako ima nekakav svoj razlog zašto, nije sad to toliko ni bitno. No ono što je bitno da nakon jednog dugotrajnog procesa, praktički godinu dana, je trajalo odvajanje vrtića, nove ustanove vrtića općine Dugopolje od solinskog vrtića. Radili smo to po novom zakonu, prvi smo u županiji koji su se odvajali. Tu je bilo puno nepoznanica, nismo se imali baš kome obratiti za savjet, no evo, Bogu hvala, to je uspješno dovršeno. Očekujemo vrlo, vrlo brzo da ćemo prebacivati djecu na novu ustanovu, prebacivati djelatnike na novu ustanovu. Naravno, zbog toga se mora raditi ovaj rebalans kojeg sam prije najavio. A sa odvajanjem, sa početkom tog funkcioniranja, napokon možemo i ovo par djece, mislim da ih je troje ili četvero, možemo upisati u naš vrtić i da počnemo pohađati odgovarajuće programe. Da, evo, radna godina, kažete, bit će ovo za Dugopolje? Biće sigurno radna godina, počela je tako. Puno smo se koordinirali, puno smo planirali i već u prošloj godini. Ovu godinu smo u niskom startu za mnoge najavljene natječaje ministarstava. Većina njih je iz MPO-a. Tu ima jako puno novca, sufinanciranja su za nas izvrsna. Neke mjere su i 100% financiranje, mislim da nikako to ne smijemo propustiti. Stoga evo, ove godine ćemo jako puno raditi na tom izradi dokumentacije, na prijavi samih na prijavi na same natječaje, a nadamo se da će onda to uroditi plodom u sljedećim godinama. Načelniče, hvala na gostovanju vijestima. Hvala vama. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović sudjelovao je na obilježavanju Dana nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu, a bila je to i prigoda da se obrati medijima i prokomentira neke aktualne teme, više u prilogu naše zagrebačke ekipe. Danas je u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici svečanim programom obilježena 416. obljetnica njezina postojanja. Prisustvovali su brojni uzvanici iz političkog vrha, između ostalih i predsjednik Republike Zoran Milanović, koji je iskoristio priliku da se nakon 10 dana, što ga nije bilo u medijima, obrati medijima vezano za aktualne teme, među kojima je prokomentirao poruke koje cure u javnost, obveznice, slučaj Hrvata u Zambiji, a iako je rekao da neće više komentirati svoj stav o ratu u Ukrajini, ipak je najveći dio preskonferencije posvetio toj temi. U nastavku priloga poslušajmo izjave predsjednika Republike Zorana Milanovića. Govorimo o tajnosti postupka. Zašto je postupak tajan? Dakle, mi znamo da postoje određene razine tajne i zaštite podataka u interesu državne sigurnosti, zaštite integriteta i privatnosti osoba i tako dalje. Zašto je ovaj postupak tajan i kada je stvarno postao tajan na ovakav način i što o tome misli, ajde pustimo struku, što misli ljudski zdrav razum?
Što to znači da je tajan? Da nekakvi tete i stričak i u DORH-u imaju pravo to sve držati za sebe i onda povremeno to dati van, kao što se radilo cijelo vrijeme, pa onda dati Plenkoviću, a ne meni ili vama. To je tajnost. Dakle, ovdje se radi o potpunoj zamjeni teze. Teza mora biti da treba podhitno ukinuti tajnost kaznenog postupka na ovaj način na koji postoji. Koja se vrijednost time štiti? Štiti se neodgovornost, dakle non-accountability, nekih ljudi u DORH-u koji će onda, kad im odgovara u interesu kaznenog progona, to dati medijima. Kad to da druga strana, Plenkoviću to ne odgovara, onda bi on proganjao. Dakle, ja mogu reći, ako taj zakon slučajno prođe, a pozivam saborske zastupnike da ovo shvate smrtno ozbiljno. Ovo je udar na temeljne ustavne slobode. Znate zašto neću? Zato što nek to kupe oni kojima to više znači nego meni. Ja i tako ne mogu kupiti puno. Uzet ću nekom drugom mogućnost da to kupi. Nekom koji ima legalno zarađen novac, ali više od mene, a ne želim sudjelovati u ovoj PR kampanji. Ali mislim da bi svi članovi vlade trebali sudjelovati u njoj. Jer to je ono što vladu čini vladom. Zašto ne bi svaki član vlade, ja da sam predsjednik vlade, bi očekivao da svaki član vlade ili članica vlade kupi za 1000 eura narodne obveznice, na što će mu država za godinu dana jamčiti 32 eura prinose. Ne. Tako da mi je neobično, su mi neobične te Olegove konsultacije sa suprugom. Ali nisu komične. To je vrlo ozbiljna tema. Sa nevjericom, naprosto ne mogu vjerovati da se to događa i da ide u ovom pravcu. A o tome ko je za to odgovoran i tko je što trebao napraviti sam govorio godinu dana, sad više neću. S tim je gotovo. Dakle, ko je shvatio, ko želi razmišljati, ko nije, će ponavljati mantre koje prepisuje iz Daily Telegrafa ili iz nekakvih ono briefinga CIA ili ne znam koga, ili ruskog FSB-a. Dakle, svoj stav imam iskustvo ogromno u tome, bio sam premijer 2014. Pratio sam to kao što sad vas vidim. Bez ikakvih simpatija za ikoga, posebno ne za Ruse. Za vrijeme pandemije građani su masovno kupovali preko interneta, no takva kupnja nosi i rizik prijevare. Kako se zaštititi i kako prepoznati ovaj rizik, saznali smo u policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj. Sve je više računalnih prevara, upozorava policija. Policijska uprava Splitsko-dalmatinska je prošle godine 2022. zabilježila 196 slučajeva kaznenih djela računalnih prevara. Dakle, to su različite slučajevi kada su na različite načine naši građani, pa neki koji su se samo nalazili u svom domu i obavljali nekakve kupnje ili prodaje putem društvenih oglasnika bili prevareni. Nas je to potaklo da djelujemo preventivno, da tijekom cijele ove godine građanima šaljemo poruku, informiramo i savjetujemo na koji način se mogu zaštititi. To je zapravo najvažnije kod računalnih prevara. Dobra informacija, kvalitetna informacija, provjera informacije i prevencija. Mislimo da su građani, posebno od kad je pandemija i epidemija počela, više se počeli služiti internetom, kupovati preko interneta, naručivati robu preko interneta i naravno vidjeli ste i u posljednje vrijeme imaju i postoje te poruke i mailovi koje građani dobivaju i odmah pregledom internetske adrese možete utvrditi da nešto nije u redu. Odmah možete utvrditi da vam sigurno taj mail ne šalje nekakva naša velika teleoperaterska kuća, nego možete već po samoj sadržaju te i kako izgleda ta mail adresa vašeg poširatelja vidi da se radi možda o prevari. Što oni rade? Što rade osobe koje vas pokušavaju prevariti? Naravno, njima je važna financijska i materijalna korist. Kako će do nje doći? Tako da vas uvjere da baš neki podaci koje vi nikome ne trebate dati, morate ih pružiti njima. Građani nikad ne bi trebali, niti jednom slučaju, davati podatke koji samo oni trebaju znati. Evo recimo kod kupnje ili prodaje preko društvenih mreža ili internetskih oglasnika, dovoljna je samo IBAN. Kogod vas pita da mu date onaj kod verifikacijski koji samo vi trebate znati, koji vi ukucavate kada nešto plaćate, odmah morate znati da se s druge strane nalazi osoba koja vas pokušava prevariti. Takav broj vi ne trebate davati nikome. Građani će napraviti puno za sebe samo ukoliko budu malo više sumnjičavi i malo više oprezni. Ukoliko svaki put prije klika, a to smo mi stavili na naše informativne materijale, uvijek oprez prije klika. Uvijek promislite, uvijek razmislite da li je taj podatak baš nužan da bi se ta transakcija mogla obaviti i da li taj podatak dajete nekome kome vjerujete.
Građani vrlo često lako vjeruju ljudima na internetu i na društvenim mrežama. Susreli smo se do sada sa investicijskim prevarama. Ljudi žele na ovaj način putem interneta pa i uložiti neki svoj novac i ostvariti neku svoju zaradu. Nema brze i lake zarade. Ponude koje izgledaju suviše dobro, koje izgledaju fantastično, najvjerojatnije nisu istinite. Promislite tko je ta osoba koja vam se predstavlja kao nekakav investicijski stručnjak. Ako želite investirati, pokušajte pronaći neke druge načine, postoje i legalne firme koje se time bave, trgovine, malo se više informirajte. Malo se informirajte oko toga tko se time bavi, pa onda vidite kakva su iskustva drugih ljudi. Sve što je suviše dobro, suviše lijepo, kaže da ćete riješiti sva svoja životna pitanja, financijska, uvijek stanite i oprezno prije klika. Nemojte odmah na prvu misliti da je to nešto što će riješiti sve vaše probleme. Susreli smo se i sa nekoliko načina računali prevara gdje se radi zapravo o krađi identiteta, gdje se radi o krađi osobnih podataka. Osoba koja vas želi prevariti šalje vam neki link, kaže dovoljno da tu kliknete i upišete svoje podatke i riješit ćete neki dug ili ćete se na nešto prijaviti ili ćete moći kupiti mobitel koji košta samo 2 eura. Jako je puno ponuda, različitih. Nekad ćete otvoriti svoj sandučić pa ćete vidjeti da ste dobili od nekih lažnih, od nekakvih vama nepoznatih pošiljatelja nekakva informacije da je se radi o odvjetničkom uredu, gdje je vam je neko ostavio nasljedstvo, da samo ono što treba je podmiriti troškove tog postupka. Razmislite, je li baš ta opcija realna. Da li baš netko postoji negdje u nekoj zemlji gdje će vam ostaviti nekakav novac? Romantične prevare. I žene i muškarci dugo vremena imaju kontakte preko društvenih mreža s nekom osobom, njima osobno nepoznatom. Ali ti ljudi, prevaranti, vrlo su uporni, vrlo su ljubazni, vrlo su ljubopitivi, slatkoriječivi. Sve da bi došli do nečega, a to je vaš novac. Nemojte olako nikome davati svoje podatke, ni osobne podatke, niti podatke o svojim dokumentima, ni o podatke o svojim karticama koje ne trebate dati. Uvijek budite oprezni, time ćete učiniti najbolju stvar za sebe, izbjećete da budete prevareni. Policija radi sve radnje kako bi se ovakve prevare svele na minimum. Ono što radi u svakom slučaju kad je postoji sumnja da je počinjeno kazneno djelo, a to je, poduzima sve mjere i radnje, prikuplja dokaze i pokušava složiti mozaik koji će dovesti do počinitelja. Međutim, svjesni ste širine interneta i činjenice gdje ti ljudi sve mogu biti. Dakle, vi razgovarate s nekim, a on vam kaže da se nalazi u Hrvatskoj, međutim, tko zna gdje se on zapravo nalazi. Kriminalističko istraživanje ovakve vrste kaznenih djela je izuzetno složeno. Zahtjeva i umrežavanje različitih policija, različitih država, razmjene podataka i mi to sve radimo. Ali mišljenja smo kako možemo smanjiti broj ovih kaznenih djela na način da građane informiramo, da građani imaju pravu informaciju i da građani zapravo budu svjesni opasnosti koje se mogu dogoditi u slučajima, recimo, kupovine, prodaje ili ovih drugih prevara koje sam navela. Građani moraju biti svjesni opasnosti koje im se pružaju preko interneta. Mi smo jednostavno pokušali to kazati, pa smo kazali oprez prije klika. Poruka je sasvim jasna. Dobro se informirati, informirajte se, pročitajte, vidite, malo pročitajte evo i na našim stranicama, mi smo željeli zaista na jednostavni način, jednostavnim jezikom građanima objasniti o čemu se radi. Pa smo nekoliko primjera naših građana koji su prevareni naveli kad su nam se obratili mailom i opisali. Jučer sam, znate, pokušala preko nekakvog portala kupiti neku stvar. Znači, mi smo baš željeli pokazati tim primjerima da se svaki od nas može naći u takvoj situaciji. Ili će nam na mail doći neka ponuda, ili će nam neko od nas nešto tražiti putem SMS-a ili putem društvenih mreža. Važno je informirati se, važno je biti svjestan opasnosti i važno je svaki put provjeriti to što radite. Naravno da nije svaka transakcija koju radite na internetu, niti svaka kupnja rizična. Ako to radite preko provjerenih firmi, ako proradite preko portala koji se time bave, imate tamo i uvjete korištenja, kod njih svaka ozbiljna firma ima sve raspoložive podatke o sebi na internetu. Ako nikad niste trgovali preko njih ili ste čuli da neko ima neka negativna iskustva, pročitajte te opća pravila i uvjete korištenja pa ćete vidjeti ili oni uopće imaju
tako nešto na svojoj stranici. Svaka firma koja se ozbiljno time bavi, koja vas neće provjeriti, ima takve podatke o sebi. Zato prije svake kupnje preko interneta educirajte se o stranici sa koje kupujete, kako bi zaštitili sebe i svoj novac. Novost u Hrvatskoj. Započeo je upis državnih obveznica namijenjenih građanima, takozvanih narodnih obveznica. Pitali smo građane Splita što misle o ovom pothvatu. Odgovori naglašavaju opće nezadovoljstvo državnim aparatom. Volio bi da svima zajedno, dakle koliko nas ima 4 miliona, da budemo svi u mogućnosti da učestvujemo u tom, jer to je za opći napredak, za svih nas bolje. To je ovako ukratko u dvije crte najjednostavnije o čemu se radi. Vrijeme će pokazati da li smo i mi sreće da učestvujemo u tim stvarima. Lako je sa tuđim novcima se i tako. Aha, zašto? Zato što nema povjerenje u državu. Zbog toga. A inače, mislite li da je to dobra mjera? Nije. Za moj pojam nije. Hvala vam. Redi je se auto, čekaj, to je davno bilo, Zagreb, Beograd. Pa je propalo, pa smo dali pare. Pa se nikad to nije vratilo. U državu ne vjeruje. U ovu pravnu, ovo nije pravna država. Ovo je lopovska država. Ne bi. Aha, zašto? Ne bi, ne znam. Nisam dovoljno sigurna da bi se upustila u tako nešto. A šta mislite o njima, jesu li ona dobra mjera ovako za... Čujte, ako vlada misli da za njih je dobra mjera, najvjerojatnije za njih će biti dobra mjera, ali za nas, običan puk ili ljudi, ja mislim. Ne znam, s obzirom na onu stopu rasta što predviđaju za 2 godine, ne vidim da je to možda isplativo. Pa mislim da je to finta sve skupa. Da je to radi toga što kamate svugdje u svijetu sada rastu, jer su godinama, cijeli decenij su kamate bile na povijesno nižim razinama, to vi mladi možete po Googlu vidjeti. Pa imate nešto što se zove londonski klub banaka, pa pariški klub banaka i tako, pa treba to malo vidjeti kad se to radi, zašto se radi, kako se radi, a onda će se dogoditi da oni Hrvati koji su napljačkali dosta onoga što su napljačkali, oni će imati para, hoćete vi kupiti obveznice, ko će vama dati para da imate. Od toga prinos od 3%, to je smiješno. Šta će biti sa ljudima koji imaju sporove u kojima ne mogu naplatiti zatezne kamate koje su veće od toga? Kako će onda, kako ćemo, eto to su neki od razloga zašto neću. I da imam, ne bi. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Srdačan pozdrav. Danas je na Jadranu prevladavalo pretežno oblačno. Tijekom dana izmjerene su najviše dnevne temperature. Split 14, Kaštela 14, Makarska 15, Metković 17, Imotski 13, Omiš 16, Par 14, Supetar 16, Vis 15, Trogir 14, Sinj 13, Vrgorac 12 i Zagreb 14. Prognoza za sutra. Prolazna mogućnost kiše ponajprije u Dalmaciji. Vjetar slab ponegdje je umjeren u gorju jugozapadni, na Jadranu jugo. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedeća 3 dana. Na Jadranu i uz Jadran umjereno do pretežno oblačno, ponegdje uz malo kiše. Zapuhaće umjeren do jak jugozapadnjak. Na Jadranu jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka na moru između 7 i 11 Celzijevih stupnjeva. Očekivane temperature zraka
u petak jutarnja 12, dnevna 15, u subotu jutarnja 12, dnevna 16, dok će u nedjelju jutarnja biti 7, a dnevna 14 stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Idućih dana većinom oblačno, na moru povremeno s kišom. U subotu će puhati umjeren jugozapadnjak, na moru jugo, a od nedjelje sjeveroistočnjak, na Jadranu jaka i olujna bura. Od nedjelje osjetno hladnije, osobito u unutrašnjosti. Juniori Hajduka pobijedili su svoje vršnjake iz Rijeke rezultatom 3-1 u utakmici 18. kola prve HNL odigranoj na Poljudu pred 450 gledatelja. Golove za Hajduk postigli su Antunović, Vrcić i Skoko, dok je Burčul uspio samo ublažiti poraz 20 minuta prije kraja utakmice. Pobjedom Hajduk je preuzeo vodstvo na ljestvici s 44 boda, dok Rijeka ima 42 boda.